Pa mislim da je mobitel jako, puno, jako puno stvari u zadnjih mjesec dana bilo izgovoreno, mislim dobrih za hrvatski nogomet, gdje bi se trebali otvoriti neke teme, gdje bi Hrvatski nogometni savez, ja mislim, trebao početi raditi u interesu hrvatskog nogometa. Ja sam to tu gdje je vlada rekao pred svima, ponovio sam u biti sve ono što sam govorio prije mjesec dana. Proteklih mjesec dana. Očekivan zapravo raspust? Pa je, mi smatramo da je poslovnik nije usklađen sa statutom. Sportska inspekcija, upravni sud, to su institucije koje će reći da li je to istina, da li je ova skupština legalna ili nije. Pustimo institucijama da rade svoj posao, mi smatramo da nije. Htio sam glasat, bio sam protiv predsjednika jer smatram da nogomet ne ide u dobrom smjeru i tako ću i postupati u budućnosti. S obzirom da si rekao da je za vas nelegalna ova skupština, to su rekli i predstavnici Splita, ajmo tako reći, koji su napustili skupštinu, znači podržao bi te njihov demonstrativni odnos? Pa podržavam, svako ima svoj način, ja razumijem njihovu ljutnju, ja razumijem da su isfrustrirani, oni imaju svoj način, mi smo htjeli glasati protiv, mi smo htjeli reći poslije završnog riječi po točki i razno, reći ono što imamo, tako da u biti žao mi je da je sjever i jug podijeljen, to je ono što Hrvatski nogometni savez treba spojiti. Ovakva situacija nikome ne ide u prilog. Gdje savez nije dobro došao danas u Hrvatskoj i kako to promijeniti? Pa to vi isto, ja mislim, bolje znate u Splitu i Dalmaciji. Sigurno su je tamo gdje im su izvižni, gdje su ljudi nezadovoljni. Ankete su, mislim, vrlo jasno pokazale da je 90% ljudi za promjenu ovakvog vođenja nogometa i to je ono što je zabrinjavajuće. A sve ostale stvari što sam je rekao u svom govoru, sam jako zabrinut za hrvatski nogomet. Znači, nemamo održivih, živimo na transferima, jedemo svoju supstancu, atmosfera je loša, stadioni su derutni. Evo, vidjeli smo sad neko objašnjenje za kamp koji će se analizirati, komentirati. 7 miliona je potrošeno za projekte, 6 miliona za umjetnu travu koju koristi, mislim da, nogometni klub Dinamo. Dok cijela Hrvatska nema infrastrukturu, dok se nemaju gdje odigrati, to su stvari koje u budućnosti se ne smiju više događati i koje trebamo mijenjati. Da li upravite, s obzirom da ima novinara koji ne smije ući unutra, možeš nam malo još samo približiti što je konkretno rečeno o Sveticama i Koliko sad me memorija dobro služi, to je šest miliona za projektnu dokumentaciju samo, 2 miliona za rušenje i 6 miliona za stadion koji se popularni Mišanel kod domove. Hoćete li se ponovno pokušati kandidirati? Pa ja gledam dok cijela Hrvatska nema dio odigrati kad padne kiša utakmicu, ja gledam da je to potpuno promašena politika, to sam zadnjih mjesec dana vrlo jasno i glasno rekao, tako da jednostavno mislim da nadam se da više nikad takve greške neće ponoviti. Mnogo me treba decentralizirati, u Zagrebu se događaju puno stvari, puno umjetnih terena, u cijeloj ostaloj Hrvatskoj nema ništa. Dalje, jesu li sada po tebi ljudi koji su glasali za Davora Šukera zapravo izgubili pravo na nekakvu kritiku ili reakciju u sljedeće 4 godine, s obzirom da je prema broju glasova zapravo sve ide? Pa čujte, ja ne bi nikoga osuđivao, svako ima pravo da kaže da li je za ili protiv. Vidim da su neki klubovi isto izašli iz dvorane. Svako ima pravo, preuzima odgovornost, da poslije objašnjava zašto je rekao da je podržao predsjednika, da nam nogomet ide ili ne ide u dobrom smjeru. Ali nije baš slatko napravio ovo što je napravio gospodin Mišković koji je ostao suzdržan, a potom je ipak prihvatio biti dopredsjednik Davor Šuker. To je njegovo pravo. Sad možemo razmišljati da će on biti isto korigirati određene stvari u izvršnom odboru, da će ga se više čuti, da će ispravljati. Imao je priliku to prije reći. Bori se sad za opatijsku inicijativu. Naše mišljenje da će to biti jako teško ostvarivo, tako da ćemo dosta vremena gubiti na to. A imali smo priliku da mijenjamo nas iznutra, kao što sam rekao. Hoćete li se ponovno kandidirati? Pa
odnosno pokušati. Sad smo ovo tek završili, procesi, još neki sudski procesi traju, kad dođe vrijeme vidit ću, gledajte, ako vas ljudi ne žele, mislim da ona nema smisla. Mi smo tu namjerno otvorili neke teme, ponudili smo neka rješenja Hrvatskoj, da Hrvatska eto, može ovoga vidjeti da, nas, da na nas može ovoga računati. Sad ako te u skupštini ne želi, ako te klubovi ne želi, ako te politika ne želi, onda nema smisla.